Zašto ste se upisali na tečaj hrvatskog znakovnog jezika? Kad god bi susrela neku gluhu osobu, bilo bi mi jako žao i krivo jer nisam znala jednostavno kako komunicirati s njom ili kako je pomoći da bi mene ona mogla bolje razumjeti. Zato sam odlučila upisati tečaj hrvatskog znakovnog jezika i naučiti taj poseban jezik. Pa oduvijek mi je znakovni jezik bio zanimljiv i činio mi se poseban i kako bih se mogla sporazumjeti i komunicirati sa gluhim osobama. Tako i meni, baš mi se učinio kao jedan specifičan i prekrasan način komunikacije, ali kada sam upisala tečaj i zapravo krenula učiti o kulturi gluhih sam shvatila koliko nisam znala uopće da ne znam. Tako da zbog toga sam u biti nastavila. Upisala sam radi toga jer u razredu imam dijete koje je nagluho. Osim toga, često se u radu susrećemo s djecom s oštećenjima sluha ili s roditeljima koji su gluhi. Koliko dugo idete na tečaj hrvatskog znakovnog jezika? Na tečaj idem godinu dana. Idemo dva semestra. Što ste očekivali od tečaja, a što ste zatekli? Joj, najteže pitanje. Dakle, zamišljala sam da ću učiti hrvatski jezik u znakovima, a zapravo učim potpuno drugi jezik. Kad sam počela tečaj, očekivala sam da će to ići lagano, ali evo vidim da nije, da iziskuje jako puno truda, jako puno vježbe i da znakovi nisu baš jednostavni. Pa ja sam isto očekivala da će biti malo jednostavnije. Nisam mislila da znakovni jezik ima toliko kompleksnu gramatiku i toliko pravila. Kako je učiti hrvatski znakovni jezik? Pa učiti znakovni jezik je teško i zahtjevno, jer ima puno toga na što se treba paziti. Pa moje razmišljanje je zapravo vrlo slično. Meni je učiti neobično, jer se ne uči putem glasova, govora i pamćenja izgovora, nego drugim sustavom, a to mi je puno teže ipak. Što je najteže kod učenja hrvatskog znakovnog jezika? Ja znam što mi je najteže. Što ti je najteže? Pohađanje tečaja znakovnog jezika je malo teže nego što sam zamišljala jer je potrebno kontinuirano učiti, ali mi je i dalje zanimljivo i uživam u tome. Meni je zahtjevno zapravo kod pričanja, to jest kod komunikacije, kad čitam, u biti toliko sam naučena slušati da me to zapravo jako ometa, jer moram na drugačiji način loviti poruke. Izazovno je zbog toga što znakovni jezik, kao i svaki drugi jezik, ima svoju vlastitu gramatiku i pravi je izazov čujućim osobama koji se prvi put susreću sa znakovnim jezikom usvojiti gramatiku. Koje pitanje je bilo? U samom jeziku ono što mi je najteže, a vjerujem i svim ostalim čujućim polaznicima, jest zapravo ta koordinacija između samog znaka, izgovora, facijalne ekspresije i pokreta. Tu je dakle puno elemenata koje hrvatski govorni jezik ne posjeduje i iz tog razloga vjerojatno nam je to i najteže. Što je najzanimljivije kod učenja hrvatskog znakovnog jezika? A najzanimljivije, pa sve mi je u principu zanimljivo. Zanimljivi su mi znakovi i kako nastaju i kako se izvode i zapravo ta kompleksnost cijelog jezika je zapravo zanimljiva. A najzanimljivije mi je gledati taj jezik iz kulturne perspektive.